Danas ćemo loviti na Kupi, u blizini Ozlja, mjesto Trg, budimo konkretniji. Očekujem ovdje jednu miješanu bijelu ribu, o najviše plotice, nešto podosta, možda i deverika. Pa sam za ovaj ribolov odabrao jednu klasičnu kombinaciju za riječni ribolov od Sensasa. Znači, kila Gros Gardonsa i kila Carp Fina, koje je, evo, kao šaranska hrana, ali i za ostalu djeliku ribu. U ovoj kombinaciji jedna izvrsna smjesa za krupnu riječnu bijelu ribu. Što ćemo pokazati tijekom ribolova. Gros Gardons. Evo, granulacija, fantastična. Divota. Danas ću loviti sa Daiwa Tournamentom. Znači, vrhunski štap koji mi je nekad bio san. Napokon je u mojim rukama. Lovio sam njime uglavnom po jezerima, a danas mi je velika želja isprobati ga na rijeci. Mislim da je za Kupu rođen. Kroz moje ruke prošlo je mnogo štapova, ali ovo je vrh vrhova. Zaljubio sam se u turnament. Danas ću loviti sa vrhom od 2 unce, to je stvar jedna standardna varijanta za ovakav. Ovako vodu za Kupu ove brzine. Ovo su izuzetno osjetljivi vrhovi, a jaki. Znači, Daiwini megatop vrhovi koji su rađeni posebnim načinom prešanja karbona. Danas će pokazati svoju moć na Kupi. Inače, ova Daiwa Tournament je štap sa 2 dužine, odnosno može se loviti kao 3,60 i 3,90, budući da ima ovaj jedan produžetak prolongu, što nam daje još dodatne varijante za razne uvjete ribolova, dalja zabacivanja i kod jačih struja vrh je više u zraku. Evo, danas ćemo maknuti ovaj produžetak, znači lovit ću sa kraćom verzijom štapa, jer ne lovim daleko, za nekih 30 metara maksimalno i nema potrebe za tom prolongom. Znači, jedna kratka varijanta da ivice. Predivno. Predivno. Rova je standardna moja stara ljubav Shimano Stradic GTM. I na njoj namotan Maxima Kameleon 022. Vrhunski najlon njemački koji se radi za englesko tržište i tamo je među najprodavanijim najlonima za feeder.
Na slini ti treba uvijek čvor. Znači jedno, standardno je ovo uplitanje najlona. Znači prvo na najlon dolazi kopča Slavoljub Krstić Pirconi. Zatim jedan stoper, ovaj štapičasti. Znači pastorski. Upletemo najlon. I jedna mala pouzdana vrtilica. A dalje znate. Znači hranu treba uvijek prosijati, to smo već mnogo puta rekli. Da hrana dobije zraka. Puno bolje se ponaša u hranilici, otvara se. Osim toga razdijele se sve ove čestice koje su slijepljene i ravnomjerno se na kraju još dovlaži ono što je ostalo na hrpi. Najbolje bar dva ili tri puta prosijati hranu. Za ribovo na kupi koristimo klasične ove, znači hranilice kavezne sa olovnim otežanjem koje je raspoređeno ravnomjerno po što veće površine dna. U početku ću koristiti malo većeg volumena da što više hrane i crva mrtvih i živih dopeljamo do dna. Kasnije ću hranilicu smanjiti. Evo krasne hranilice Daniel Gašić. Mislim da je ovdje 40 grama dosta, ako treba 50, stavit ćemo 50. I vidjeti kako se ponaša ovaj divni Daiwa tournament na rijeci u ribolovu velikih plotica. U početnoj fazi ribolova treba trpati što više crva, što više hrane i locirati na određeno mjesto. Zato je klipanje najlona na roli neophodno u ribolovu fiderom. Znači potrebno je zabacivati na isto mjesto, na istu liniju, orijentir pronaći na drugoj obali i gađati istu točku. Preduvjet da bi se hrana koncentrirala na jednom mjestu i da bi ribu dobili na to mjesto, a ne je raširili niz cijeli tok. Klipanje obavezno. Evo ga upis, nakon jedno pola sata, prva lijepa plotica.
kap odlično odrađuje posao. Jedinjeno kraljevstvo. Kodnament. Prekrasan primjerak kupske plotice, baš je divna. Babuška. Babuška? Ne. No, šaran, kupski. A vidiš, sasvim drugačije primi odmah. Jedan predivan primjerak kupske babuške. Koja prima izuzetno nježno. Grizav je jedva vidljiv. Iako je ribolov relativno uspješan, riba je primala u početku i sad još u početku pogotovo jako, jako nježna. Vrlo lagano, lagano podrhtavanje vrha, na što nisam u početku zatezao i vadio sam udicu sa crvom koji je oštećen i sisan. Kad sam počeo reagirati na te najmanje drhtaje, počeo sam dobivati ribu. Osim toga, udicu sam morao smanjiti na broj 18 i predvez skratiti na 50 cm da bi uopće vidio gris. Ajmo. 1, 2, 3. Izgubljeni. Jedan, dva, tri, izgubljeni. Bog mi pogodio se, gospodaru.
kupka. Mešano meso. Krupatica. Ovo je bio test da imi turnamenta na rijeci prvi put. Fantastičan štap, progresivne akcije, brz, izuzetno precizan kod zabacivanja, brz na kontri, pod ribom se fantastično ponaša, brzo zamara ribu, jednom riječju savršenstvo. Mada sam ga ovdje išao testirati sa raznim hranilicama, optimalna težina hranilica mu je 40 grama, znači trećina 40 grama, bez hrane. 50 grama mu je u redu, ali već se malo pati štap. Znači ovo je jedan medium za ovakvu lakšu struju, kao što je ovdje, sjajan. Ovo je odličan trening i uvertira pred nadolazeći Feeder Master Cup koji se održava 2.7. u Karlovcu. Ti će Ninoslav Žagar po treći put pokušati osvojiti sveti gral, pehar svih pehara. Ninoslav Žagar protiv ostatka svijeta. Svi zaljubljenici u riječni Fide ribolov 2.7. u Karlovac, rijeka Kupa. Dođite na Megdan svih Megdana. Pozivamo sve fideraše i ribiće dobre volje da prisustvuju u velikom okršaju. Bravo, Jackie.